Dobro večer, poštovani gledatelji. Evo, odmor je završio, barem za neke od nas, nažalost. Međutim, sudeći po svemu onome što će biti tema ove emisije, naši vrli političari se nisu odmarali, uspjeli su stvoriti cijeli niz dobrih novinarskih naslova. Pa ćemo o tome i naravno o kampanji koja je počela upravo danas razgovarati u mojoj večerašnjoj emisiji sa mojim gostom, a to je gospodin Željko Glasnović. Gospodin Glasnović, dobro večer, dobrodošli. Dobro večer vama. I pozdrav Hrvatima izvan domovine, u domovini i Hrvatima u Bosni i Hercegovini. Gospodin Glasnoviću, prije nekoliko dana bili ste izgledni kandidat HDZ-a, međutim, čini mi se dan prije kraja isteka roka za predaju liste, odlučili ste ne ići sa HDZ-om. Što se to dogodilo? Gledajte, nekad je u životu teže izabrati teži put, ne lakši put. Ja nisam znao da sam bio na 4. na listi, niti me niko o tome informirao. Ja sam znao da zadnji prošle izbore sam bio 8. i morao sam personalizirati kampanju da dođem na prvo mjesto. Ali ja mislim prvenstveno u HDZ-u, ako niste poželjan dio jednog tima, onda bolje da otiđete. Ako ćete nekom otežavati posao unutar jedne hijerarhije, strukture. I shvatio sam kad ste slobodni možete puno više prodonijeti i nisam htio statirati gore. Ja znam svoje mogućnosti, znam svoje sposobnosti. I većina života sam vojnik, znam šta je hijerarhija, kako funkcionira stožer na visokoj razini i nisam bio zadovoljan kako ta struktura funkcionira. I to je zašto sam otišao. Dobro, nije mi jasno, kažete 4. na listi, a sa liste idu 3. Kako je to moguće, a vi ste na prošlom izbornom ciklusu osvojili od 25.000, ukupno glasova 18.000, ako se ne varam? Pa nije toliko, ali preferencijalno 25. Dobio sam više ukupno nego svih kandidati koji su bili ispred mene. Pa gledajte, o tom ne trebate mene pitati, pitajte ljudi koji su me tamo stavili. Ali ja nemam konop iza vrata, da me neko zvoni kao zvono, nego imam svoje mišljenje i ne treba zapovjedniku stožera ako mu govori da je sve u redu. Dobro, imali ste 8 mjeseci iskustva biti u Saboru zastupnik u klubu HDZ-a. Kako bi opisali tih 8 mjeseci? Pa gledajte, osobno, s onim ograničenim mogućnostima gdje sam bio, nisam imao ureda, niti sam imao svoj stožer, ali sam primao dosta ljudi tamo. Meni je dolazilo najmanje 5-6 ljudi na dan. Ja sam rješavao što sam mogu unutar toga. Tko je dolazio? Pa ljudi sa osobnim problemima. Ljudi prvenstveno novčanim problemima, zdravstvenim problemima. Ljudi koji totalno uništili taj socijalistički sustav koji mi danas imamo. Ta kaljuža, ta javašluk u pravosuđu, ta neravnopravnost, ta totalna neuređenost hrvatskog društva. I tražili su puno ljudi pomoć, a naravno, bilo je neke koji su te probali prevariti. Danas je važnije imati, ja mislim, detektor za laž nego ručni bacač i kalašnikov. Dobro, ali kako ste vi mogli pomoći, recimo ti sa novčanim problemima, jedno da iz svog džepa izvadite i dati im? Pa gledajte, za neke sam našao recimo, usluge, ove pravne usluge. Imate branitelja koji su osuđeni za navodno ratni zločin, kojem su stavili ovrhe zastrašujuće 800.000 kuna nakon od odslužene kazne, 7, 8, 10 godina, da moraju plaćati žrtvama. To je nezamislivo. Ako je to podupreo Ustavni sud, to nije Hrvatski Ustavni sud. Ja sam vani živio, bio sam u 3 vojske, to je nezamislivo. Ali dobro, zašto su ljudi s takvim problemima dolazili k vama? To su problemi za ministra pravosuđa, branitelja, socijalne skrbi, dakle to su neki drugi resori. Zašto k vama? Pa vi ste naslijedili sustav koji, ja bih rekao, se zove Kroslavija. Tu nema pravnog uređenja, imate 100.000 neriješenih predmeta. To je dio namjerno napravljeno, da ljudi zaštite svoje sinekure, bankovne račune, privatne interese, a većinom to je jedna kronična neefikasnost i to je zašto imamo disfunkcionalnu državu, jer ona je točno presjek bivše države po svim elementima. To nema veze s partizanima, ustašama. To je čista analitika, a to se non stop blokira u mainstream medijama. Što sam ja trebao reći ovih dana, mjeseci, stavio sam na face. Ali po pitanju ekonomije, kako možete očekivati ako je BDP padao 12 kvartala zaredno, da ljudi koji su vodili državu, da su još tamo gdje su bili? Zamislite vi da je to bilo privatno poduzeće igdje. Pa davno bi nogu dobili. Što su vam rekli bivši kolege iz HDZ-a kad ste rekli da odlazite? Pa ništa, gledajte, ja znam neke vojnike tamo. Imam najdublji respekt za vojsku. Ali ja nisam došao statirati gore. Došao sam raditi. I ove procese moramo ubrzati.
Treba uvezati to jedinstveno hrvatsko biće izvan domovine, u Bosni i Hercegovini i u Hrvatskoj. Ko će dolaziti u državu gdje trebate 3 godine da se dobije državljanstvo, Hrvat koji je rođen vani? A ko će investirati ovdje kada treba 64 tjedna za građevinsku dozvolu? Serijske izbjeglice u Kanadi imaju veća prava nego Hrvati izvan domovine koji će hoće vratiti. Čime su služili Hrvati iz Bosne i Hercegovine i dijaspore? Jer oni su očuvali Hrvatsku ne samo financijski, materijalno, nego biološki. Da nema Hrvata iz Bosne i Hercegovine, mi danas ne bi imali Hrvatsku državu. HVO, samo ću dodati ovo. U obraćanju naciji 1996. godine predsjednik Tuđman je rekao nikad nije spomenuo HV i HVO. Govori o hrvatskim snagama. Danas, da nije bilo ta 4 zborna područja u Bosni Hrvata, Hrvatskog vijeća obrane, mi ne bi imali Hrvatsku državu. Jer ona se je branila u Bosanskoj Posavini, u Srednjoj Bosni, u Sjeverno-zapadnoj Hercegovini, u Mostaru. I ti ljudi su ginuli. Zašto? Da sačuvaju integritet teritorijalne Republike Hrvatske. I tu smo mi danas radi tih ljudi. U isto vrijeme oni su totalno marginalizirani. Kako vratiti povjerenje dijaspore? Ali danas se protiv tih ljudi najavljuju nekakve optužnice u Bosni i Hercegovini. Čak su istražitelji tužilaštva Bosne i Hercegovine bili lijepo primljeni u arhivima države Hrvatske, gdje su onda oni to sve pregledali, fotokopirali, pripremili materijale i odnijeli. Kako razumijete to? Pa zastrašujuće. Imate jednog bivšeg predsjednika koji je u stvari privilegirani lažljivac. Čuli smo nedavne izjave njemu o ustaškom blagu i tako dalje, Kaptolu. I gledaj, s takvim ljudima mi ne možemo naprijed ići. I njihov mentalni sklop je fosiliziran. A što je zastrašujuće da su dokumenti top secret, highly confidential, visoke razine ove tajnosti su se prvo našle u krpama kao Feral Tribune i tako dalje i koji su podijeljeni prvo engleskim novinarima. To je nezamislivo. Svaka država koji drže do sebe dostojanstva, svojeg integriteta, nekad objavljuje dokumente kad su svi sudionici umrli. Na primjer, Englezi, imate Prvog svjetskog rata, pobuna na engleskoj vojsci, ti dokumenti još nisu objavljeni. A mi dajem, dok rat nije završio i neko daje dokumente kapom i šakom. Pa ja se pitam, šta je u Hrvatskoj, po hrvatskom zakonu, to nema u zakonu, to je retoričko pitanje, šta je kazna za izdaju i veleizdaju? Da, čini se ništa. Čini se još jedan mandat predsjednikovanja. Međutim, osim te jedne za sada neimenovane skupine ljudi protiv koji se, dobro, neka imena su tu u opticaju, protiv koga se sve priprema sudski postupak, odnosno priprema podizanje optužnice. Imamo 6 Hrvata, političkih dužnosnika i vojnih, uglavnom generala, koji su u Hagu, čekaju drugostupanjsku presudu za takozvani zločinački poduhvat u Bosni i Hercegovini. To su Prlić, Praljak, Petković, Valentin Ćorić, Berislav Pušić, ne znam jesi još nekog izostavio. Kako razumijete to? Bosna i Hercegovina, prije nego što je Bihać, kada je Bihać bio u onom najtežoj situaciji, došli su tamo u Split i zatražili vojnu intervenciju hrvatske vojske. I zahvaljujući toj vojnoj intervenciji Bihać je spašen. Spašen je još jedan strašan zločin poput onoga u Srebrenici. Kako razumijeti da se sada to što je Hrvatska učinila za Bosnu i Hercegovinu tumači kao zločinački poduhvat? Pa što se mene tiče, naravno, lako je biti feldmaršal nakon bitke. Uopće nije trebalo potpisivati taj suradnju sa Haškim sudom. Jer gledajte, ja sam ponosan da sam znao te ljude. I bitka za Hrvate u Bosni i Hercegovini je bila bitka za biološki opstanak. I da nije bilo HVO, ne bi bilo federacije danas Bosne i Hercegovine. Kad je rat stao, 51% teritorija sadašnje federacije su držali hrvatske snage, HVO. I imate 220.000 Hrvata protjerano samo iz Bosanske Posavine, 5.000 je ostalo. Hrvati su po postotku najviše stradali, recimo po postotku, je skoro 18% bilo tamo gore. I zastrašujuće je sada da imamo jednu tvorevinu koja je počinila uz pomoć velikosrpskog imperializma, JNA, počinila više od 97% zločina na teritoriju Bosne i Hercegovine i ti 6 Hrvata sjede tamo
u Haškom optuženicu. Koliko godina? Oni se već tamo desetljeće, više su tamo. To je monstruozno. Ja ne znam ni jedan slučaj. Imamo dva duple standard po pitanju međunarodnog pravosuđa, vojnog pravosuđa. Ja ne znam ili Amerikanci, ili iko, Englezi, Francuzi u Alžiru od 54. 62. da su izručili svoje nike jednom međunarodnom sudu. Ti su ljudi pripadnici hrvatskih snaga. To znači oni su bili pod zajedništvom, istom zapovjedništvom. I ti ljudi sama pojava da su oni tamo je za mene jedno silovanje pravnog sustava. Kako žive Hrvati u Bosni i Hercegovini? Kako žive? Stvara se nova generacija iseljenika. Ponavlja se točno ono što je prije bilo, a samo prije ljudi su odlazili na rad, očevi i tako dalje. Danas idu cijele obitelji. I to je zašto smo mi formirali ovu nezavisnu listu. Tu ima ljudi, dosta taj balans ljudi koji su ostali dole i koji se danas bore za opstojnost Hrvata na teritoriji Bosne i Hercegovine. I danas imate isti problem ovdje. Druga generacija ponavlja se isti scenarij što se događa ovdje. Samo od 60. do 71. iselilo se iz Jugoslavije 1,5 milijuna ljudi, većinom Hrvata. Suštinski problemi Hrvata u Bosni i Hercegovini i problemi Hrvata u inozemstvu, dakle u nekim zemljama, Australija, Kanada, SAD, Njemačka, Južna Amerika i tako dalje, nisu isti. Ali i jedni i drugi traže nekoga s kim bi razgovarali ko bi mogao riješiti njihove probleme. Eto vi sa vašom listom, što vi možete učiniti kada ste u Saboru i ovako ako ćete biti dakle, izvan do jučerašnje stranke s kojom ste surađivali? Pa to je sve jako jednostavno. Samo to nikad ne bi znali kad vidite ove dimne zavise na televiziji, ove dimne zavise partijske ćelije u medijima. To je jednostavno. Mi moramo prvenstveno vratiti povjerenje ljudi izvan domovine, da se uključe direktno u izgradnju i u društveni razvoj i ekonomski razvoj države. A ko će se vratiti tu gdje imate totalno disfunkcionalni pravni sustav? Pa ima li iko u Hrvatskoj ko studira komparativno pravo da donese jednostavne zakone koji su prilagođivi, a ne da čekamo 10 godina da se neki slučajevi riješe. Prvenstveno, ako hoćete uništiti jednu državu, imamo mi svoje tajno oružje. To su hrvatski ekonomisti. Pošaljite ih tamo, odmah ćemo porušiti jedan društveni sustav. To znači da mi ne možemo, dok se mi ne riješimo tog mentalnog sklopa, tog uređenja socijalističko, nećemo imati modernu i disfunkcionalnu državu. To znači mi prvo moramo urediti pravni sustav da je efikasan, dostupan svakom Hrvatu. Drugo, moramo profesionalizirati administraciju, poreznu upravu, policiju i tako dalje. Ja spominjem kao papiga zadnjih 4 mjeseca da mi nećemo dobiti profesionalca, policajca za 4,5 tisuće kuna. To je nezamislivo. I to je floskole da ćete dobiti tamo, recimo, saborskog zastupnika koji će raditi za kikiriki. To je nedopustivo. A njemački parlament se zasjeda samo 44 dana godišnje, ja mislim, to treba provjeriti, ali to su ti podaci. Ali oni rade, većina posla nije u sabornici, nego izvan sabornice. Oni imaju svoj elektorat i taj elektorat je više informiran nego, ja bih rekao, nažalost, nego naš elektorat, jer Hrvati su u totalno jednoj medijskoj i informacijskoj izolaciji. I oni ne mogu vezivati posljedice i uzroke. Ta lista koju ste vi sastavili, tko su ljudi na njoj? Pa imate ta lista je sve, biografije su sve na face stranici i na web stranici. Imate mlađi ljudi koji su klasičnu gimnaziju završili. Imate, na primjer, jednog Pero Barbarića koji je gospodarstvenik, vojnik i istovremeno on se angažirao direktno u politiku i on je totalno ono što bi trebao biti jedan demokršćanin. On je ostao dole svoje obitelji i radi i razvija dole gospodarstva. Treba takve ljude uvezati sa našom moćnom dijasporom. Imate, na primjer, Spomenko Šimović, koji je onaj predsjednik poginulih branitelja u Bosni i Hercegovini. Imate drugi ljudi koji su svojim u ratu integritetom i radom. Imate bolničku sestru, Mirjanu Ljubić.
koja je kod mene bila, koja je izvukla više ranjenika, ja mislim, nego ikoga koji ja znam. To je taj moralni integritet s kim oni ne mogu manipulirati. Jer ti ljudi nemaju repova. I to su ljudi koji mogu stvoriti jednu modernu evropsku desnicu, demokršćansku, recimo, koju je temeljena na 10 Božjih zapovjedi. To su ti ljudi. Kad biste opisali poželjne kvalifikacije koje treba imati čovjek, zastupnik u Hrvatskom saboru, što bi to bilo zapravo, koliko onda ti ljudi koji ste vi stavili na listu odgovaraju tim kvalifikacijama? Pogledajte, ja sam rekao da ja zovem ovu državu kroz Slaviju. Ako radite analitiku, površnu analitiku, dobit ćete po svim elementima da imate preslik bivše države. Korupcija na svim razinama. Nepotizam. Fruškogorski doktorati. Pa koliko imate doktora znanosti u Hrvatskoj i ko objavljuje znanstvene radove? A nije samo to upitno. Imate sad, još nije to došlo u javnost, imate korupciju na pravnim fakultetima. Imate na Zagrebačkom fakultetu. I to znači ta država koja prije bi ostavila za sebe tragove, a ti su tragovi najgore je ta mentalna baština komunizma koji sprečava da mi idemo naprijed. I imate, na primjer, ljudi koji imaju, boje se 2 riječi, porijeklo imovine. Ja sam radio 10 godina u pravosudnoj policiji. Vi ne možete uvesti više od $10,000 u Kanadu da neko ne pita pitanja. Ako imate jahtu u dvorištu, a vama je satnica $18 na sat i radite u željezari, odmah zastupa zakon na snagu. Dobro. Recite kad ste donijeli odluku da izlazite iz kombinacije sa HDZ-om, što vam je rekao Andrej Plenković? Pogledajte, u stvari ja nisam razgovarao s njim nakon toga. Niste razgovarali s Plenkovićem? Ne, nakon toga. Zvao me jedan drugi gospodin. Jeste uopće razgovarali s njime? Kratko. Ali 2-3 rečenice, da. 2-3 rečenice? Prije izbora. Ali većinu ne uživo, nego Da, ja nisam razgovarao s ovim. Taj strateški vrh... Niste uživo razgovarali s njime, a donijeli ste najviše glasova. Na strateškom vrhu ovoga stranke ja nisam razgovarao s nikim. Imao sam svoju viziju, svoj plan i program, točke kako izaći iz ovoga svega. Ali sam vidio da neki ljudi imaju drugi smjer, drugi pravac djelovanja, koji nije sukladan sa mojim idealima i načelima. Kakav ste dojam dobili o Plenkoviću? Ne znam, mladog gospodina, ja mu sve najbolje želim. A želim mu sve najbolje po pitanju te hajdučije u državi. I da on razumije tu metaforu. Jer nisu ista koluari Evropske unije i ova rovovska bitka u Republici Hrvatskoj. Jer imate ovo se kaže o vojsci. Drugačiji je pogled iz osmatračnice i iz rova. Da. Dobro, gledali ste sučeljavanje, pretpostavljam, Milanovića, Plenkovića. Kakav je dojam iz tog sučeljavanja? Kako biste to komentirali? Gledao sam to. Gledajte. Dokazano je već davno. Imate primjer sučeljavanja 88. godine između ovoga predsjednika Busha i Dukakisa za predsjedničke izbore u Sjedinjenim Američkim Državama. To uopće ne utječe na rezultat izbora. I ljudi se već povukli svoju crtu, bojišnice i znaju da koga će glasovati. Ja mislim da je tamo bio postotak 77%. Te vježbe u takozvane demokraciji, što promovira televizija, nemaju veze sa stvarnosti. Stvarnosti su ove, da živimo u disfunkcionalnoj državi, koje vode bivši kadrovi i mi se još nisu riješili te baštine bivše države. Kad to napravimo, kad ta katarza dođe, sva će se vrata otvarati. Kad imamo državu gdje se poštuje integritet, profesionalnost, a ne fruškogorske doktorate i diplome Đure Pucara starog i veze, jer imamo jako dobar sloj mladi ljudi, ta taktička razina, koji su izgubljeni u tom javašluku. Dobro, sad opet dolazimo na ono pitanje koje kvalitete cijenite kao važne ili presudne za političara. Evo sada govorite, dakle, retoričke sposobnosti, vještine interpretacije, vještine
ponašanja na televizijskim takvim nekim situacijama kao što je bilo sučeljavanje. Pa tu su recimo nekakve profesionalne vještine, obrazovanje, određeni, da li je to politologija, da li je to, ne znam, pravo, možda filozofske, sociološke. Što bi to po vama, ili je to možda neke moralne osobine, hrabrost, ona sposobnost zdravog, logičkog prosuđivanja? Što biste ocijenili što je važno za dobrog hrvatskog političara da bi trebao imati? Pa znate, to je jedan oksimoron, moralni političar. Jer danas to je sve ovdje izgleda. A ne bi trebalo biti tako. Da, a mi smo, nažalost, to neće voliti, kad ja kažem ovo puno ovih gledatelja, ako smo nekakva kršćanska nacija, znači, temelj Europe su 10 Božjih zapovjedi. Samo, nažalost, mi smo perfidi. Mi živimo u državi gdje imate 6.000 lovaca na duhove svećenika, a 30.000 gatara, vračara i tako dalje. Najgori problem je da je nama razoreno moralno tkivo i da ljudi su izgubili taj duh prosuđivanja da razmišljaju na kritičan način. A to je ključno u životu. Ako vi ništa ne znate o svojoj prošlosti, vi ne možete danas, ne možete uvezivati posljedice i uzroke. To je pitanje analitike, a ne partizana ustaša. Evo primjer jedan, samo ovo donio da ljudi vide. Imate doktrinarnu notu koju je napisao Hoćete prema kameri okrenuti? Da, sveti Ivan Pavao II. To je doktrinarna nota. To nije pitanje vjere, samo vjere i ulogu vjernika u društvenom i političkom životu, nego poziv da se ljudi uključuju izravno u izgradnju svoje države. Jer svaki glas je važan. Ali nažalost 50% više naših ljudi ostanu kod kuće, onda im je svako kriv. Od masonskih loža do Draže Mihajlovića. Da, kako to razumijeti? Je li to neka kontaminacija, rezignacijom, depresijom ušla među hrvatski narod? Jer sjećam se da je predsjednik Tuđman u zadnjim godinama svoje vladavine znao govoriti kako Hrvatskoj treba duhovna obnova. Kako bi to da li je to, dakle, krenuti možda prema brušenju tih nekih vrijednosti, kvaliteti na jednoj intelektualnoj razini, možda i na jednoj toj transcendentnoj čak? Pa treba obnoviti moralno tkivo, naravno. To je temelj države. Ali ako moral zakazuje, odmah zakon stupa na snagu. A to kod nas, nažalost, je također uništena ta individualna odgovornost za izgradnju nacionalne države. To je uništeno. Jer to je nacionalna svijest uništena 50 godina i više. Imamo još taj nastavak da se kritične informacije kriju od hrvatskih birača, pošto, nažalost, 80% informacija dobivaju televizije. Ali medije zabavljaju, oni ne informiraju. A kaže u Bibliji, traži i naćeš. Sve je davno napisano i rečeno, samo mi se gubimo u ti šumi informacija jer su ljudi izgubili duh rasuđivanja. Sad kad već spominjete moral, ovih dana je pukla jedna vrlo neugodna afera, a tiče se i ove vašeg puta u koji ste krenuli, dakle, prema izborima. Dakle, član Državnog izbornog povjerenstva Josip Vresk osumnjičen je, eto, tamo su ga ispitivali u Austrijskom sudu 2014. čini mi se, i navodno je priznao da je primio mito nekoliko puta po 70.000 eura. Spomenuo je također još tu neke političare, Ropuša, Mlakara. Dakle, ne možemo ništa tvrditi, ali pojavljuje se takva jedna prilično indikativna sumnja da se tu nešto događalo. Kako razumijeti da osoba koja sjedi u Državnom izbornom povjerenstvu, dakle u jednoj instituciji koja treba kontrolirati, nadzirati sa svojom vjerodostojnošću, jamčiti da su izbori pošteno provedeni? Kako razumijeti da takva jedna osoba može ući? Eto, dobro, možda je čovjek zapravo potpuno nedužan, ali to su prilično teške indikacije. Austrijanci baš nisu neozbiljni ljudi da bi se tek tako razbacivali ovakvim teškim kvalifikacijama. Danas su gospodina Vreska novinari pokušali dobiti, nije se javljao, navodno je bolestan. Ali kako da zapravo razumjeti takav jedan splet okolnosti? Gledajte, to je samo nastavak tog mentalnog sklopa i prve zapovjedi, poštivanje prve zapovjedi titoizma, druže, snađi se. Zašto se mi čudimo? Ali imamo takve ljudi u Ustavnom sudu, u politici,
u nevladinim udrugama. Evo, GONG, kao primjer. Oni ne skrivaju da dobivaju novca od jednog mešetara koji mešetario sa svjetskim burzama, koji je platio, ja mislim, $50 milijuna prije nekoliko godina za insider trading na njujorškoj burzi. Oni s njim surađuju. I takvi ljudi rade sve da se ta hobotnica iz bivšeg sustava ne demontira. A pošto oni drže, imaju partijske ćelije u medijima, pošto se oni umreženi u cijelom društvu, to je problem Hrvatske. Jer s takvim ljudima se ne može ići naprijed. Oni se protive tu riječi, a lustracije nije partizan. Lustracija je rasvjetljenje. Lustracija je objavljivanje menadžerskih kredita. Otvaranje još, to je zastrašujuće. To je monstruozno da je SDP, nasljednik SKH, zatvorio državne arhive za još 20 godina. Kome to služi? Ako je ta država propala u ratu, u plameni u ognju, 90. godine. Zašto? To je jednostavan odgovor. Jer oni se boje šta će naći. Naći ono što se događalo ovdje zadnja pola stoljeća. To je totalno jedna nakradni sustav koji smo njima slijedili. Jedan mi je rekao čovjek da ljudi uopće ne bi trebali ni gledati svoj dosije UDBE. Jer bi umrli od tuge. Tu je muž otkucavao ženu, žena muža. Jer ta represija je bila ne samo vertikalna, nego horizontalna. Jer 10-15% ljudi je ukupno radilo za te tajne službe. Jer cinkarenje je bio pokazivanje lojalnosti tom režimu. I to je zastrašujuće. I to nas je totalno razorilo duhovno, moralno. I danas vidimo te posljedice. I zato se ti ljudi boje rasvjetljenja, jer oni su na ključnim položajima, a dosije im je u Beogradu. Ali ovo je jezivo, znate, spominje se Hrvatska narodna banka, navodno je, dakle, gospodin Vresk utjecao na Hrvatsku narodnu banku da se proda taj dio Hypo banke, čini se Njemačkoj banci je išlo, pa je 3 puta dobio 70.000 eura u gotovini. Mislim, sad ne ulazim u to, dakle, ne želim tvrditi istina ili nije, ali znate, 70.000 eura da možete dobiti ako vi... Gledajte, kakvi su to? Ako je mito 70.000 eura, što morate napraviti da biste dobili kao mito 70.000 eura? Mister Jurić, gledajte. To crveno plemstvo, ono je napravilo paralelni sustav. Uzeli su banke, državna poduzeća, većinom. Jer ta privatizacija nije počela 90. godina. Samo se nije zvala privatizacija. Ljudi koji su uništavali državna poduzeća 80. godina danas sjede u Ustavnom sudu. I to crveno plemstvo je stvorio paralelni bankarski sustav. Paralelni pravni sustav. Jedan za njih, a jedan za nas. I još nameće Hrvatima taj kmetski mentalitet straha, poniženja. Ljudi su poniženi. Kako objasniti jednom čovjeku iz područja za posebnu skrb koji ne može krov popraviti da su dali, recimo, takozvanim umjetnicima $10 milijuna da brisu stražnjicu za hrvatskom zastavom. I čovjek koji je bolio od raka, branitelj, koji sebi mora skraćivati novac za lijekove da plati sinu stipendiju, a Oliver Frljić hara po rijeci. Kako mu je objasniti da je Hrvatska država nevažujućim ugovorom od 2002. godine isplatila više od £0,5 milijarde kuna Srpskoj pravoslavnoj crkvi i da dan danas plaća 30.000 partizanskih penzija, recimo u stvari borilačkih, i 15.000 nasljednih. Vidjeli smo sad mistera Manulića. Penzija se nasljeđuje. I ti ljudi u životu nisu radili u privatnim tvrtkama. Oni nisu kruh zarađivali. Nisu poprimili radne navike, nego su većinom živjeli na grbaču države. Radili su diplomske radove na ulogu bosanskog tovarnog konja u Nobu. Teško lovo su dobivali. Dobivali su društvene stanove, privilegije, sinekure, ljude. I ljudi su ginuli da mi sačuvamo njihove sinekure i njihov položaj u sadašnjem društvu. Ali jedan drugačiji oblik korupcije se zapravo razvio u zadnjih 10 godina u Hrvatskoj. Evo taj primjer oko korištenja sredstava europskih fondova za vrijeme ministra Jakovine koji je trebao biti raspoređen malim proizvođačima, tim OPG-ima, a koji u jednom većem omjeru dospio u posjed nekih velikih firmi koje su
ad hoc registrirale neke nove firmice da mogu sudjelovati na tim natječajima. Dakle, evo ta neka, je li to hrvatska ili kakva već dosjetljivost, je uspjela čak doskočiti i europskoj birokraciji, briselskoj birokraciji, uspijeva i njih prevariti u korištenju sredstava koje su na raspolaganju u Hrvatskoj. Pogledajte, u drugim zemljama uvijek izbjegavamo ključna pitanja. Zašto je Hrvatska disfunkcionalna zemlja? I to što ja sad govorim neće će čuti u mainstream medijama, tu analitiku. Ali imate taj mentalni sklop homo jugoslavensis. Oni su nastavili taj harač po državnim proračunima. Najlakše je krast lovu iz državnih poduzeća. Imali ste direktora, 6 poddirektora, ništa nisu radili. Imali ste trećinu ljudi umjetno zaposleni. Mi smo po svim elementima disfunkcionalna država. 50% ljudi radi u državnim upravama, poduzećima. U jednoj državi koja je funkcionalna, imate 80% ljudi rade u malim, srednjim poduzećima, ne državnim poduzećima. Pogledajte zadnju genezu tih afera. Sad su našli recimo ovoga gospodina Gavrilovića, čija je tvrtka nacionalizirana, ali on nije dio tog crvenog plemstva. Zamislite da je on tražio povratak dobita od 45. do 90. kad je ta tvrtka Gavrilović iz Petrinje bila nacionalizirana. Pa mi živimo u državi gdje se provodi drugi val nacionalizacije. Hrvatima je oduzeto 2 milijuna hektara poljoprivrednog zemljišta. Ja gledam sa tugom, nedavno sam gledao na televiziji gdje neke banke rade metle u Slavoniji. To je bila udarna tema na hrvatskoj televiziji nedavno. A ja si mislim, pa Bože dragi, mi ulazimo u novu generaciju, doba industrijske revolucije, reciklaže i tako dalje. A imamo iz Slavonije oduzeto samo Njemcima 6.000, 7.000 posjeda. Ukupno u cijeloj bivšoj Jugoslaviji više od 90.000 posjeda oduzeto Njemcima, mali srednji poduzeća i ubijeno samo u logorima umrlo od gladi žena, djece, staraca. Yeah. To nije to je pitanje povratak imovine. Ko će investirati u državi gdje je 7% zemljišta uvedeno u zemljišne knjige? Zašto se Hrvat neće vratiti iz Kanade? Prvenstveno njima su oduzeli najosnovnija ljudska prava. On mora leti 6 sati da glasuje. Njemu treba 3 godine da dobije državljanstvo. To je zašto sam ja izašao iz HDZ-a. Jer neki ljudi nisu svali atmosferu u hitnosti šta mi trebamo raditi. I previše se statira, treba sve rakete upaliti. Politika je prioritizacija ovih ciljeva. To je politika. A to su prvenstveno Hrvati u Bosni i Hercegovini, dijaspora, naravno. A bez jedinstvenog bića hrvatskog koje je funkcionalno, nema otvaranje kapitalnim investicijama dok ne riješimo taj javašluk iz bivšeg sustava. Imamo na telefonskoj liniji gledatelje. Halo, čujemo li se? Dobro večer. Dobro večer, izvolite. Dobro večer. Dobro večer vama. Izvolite. Poštovanje generale, jedan vaš suborac iz Ravne, iz Herceg Bosne. Pozdrav brancima iz brigade svima. Recite, gospodine. Samo jedno pitanje generale. Može. Apsolutno vas podržavam što ste napustili ovim. Ali me zanima jeste li dobro provjerili ljude s kojima ste na listi. Pogledajte. Dobro, hvala na vašem pitanju. Hvala. Mogu odgovoriti na to. Izvolite. Da, pogledaj, ja sam provjerio te ljude. Vidite, znam ljude te, većinu ljude znam. Jedna je bila kod mene bolnička sestra, imate doktora, imate čovjek koji je završio klasičnu gimnaziju, koji je Franjevac. Sad ne znam šta gospodin misli, jedan je čovjek iz njegovih krajeva, gore. Ali to je samo, ta lista je većinom, to je onaj dio borbeni recimo, koji ide tamo, iće na izbore. Ja neću predstavljati sam sebe, ideja je to je timski rad. A iza toga imate još jednu veću, u vojsci imate borbeni rodove, iza toga imate 10, 12 ljudi koji podupru te ljude. Oni imaju, tu ima dubine i ja mislim, razgovarao sam s tim ljudima, imam povjerenje u njih. Ali kod nas Hrvata uvijek će se nešto naći. Ako neko nađe nešto, traži nekakvu dlaku u jajetu, to je komunizmu se zvalo teror svak protiv svakoga u svakom trenutku. To je zato mi ne možemo jedan s drugim. Dobro, pa možda je čovjek bio dobra namjera. Dobar je, ne. Čujmo, imamo li još neko na telefonu? Imate, dobar večer. Izvolite. Dobro večer. Poštovanje gospodine Marko vama i pozdrav generalu. Izvolite. Gospodine generale,
Pa koje su razlike između vas i onog odbjegloga gospodina Prgometa? Vas stavljaju na 4. mjesto, a njega na 3. mjesto, jako 3. mjesto koji je, i on je bio politički mrtvac, koji je išao na noge udbo komunistima bez zavjesa na prozorima tamo pregovarati i izdavati čak i most i nije bi to i znamo. Ako je kriv njemu gospodin Karamarko i ljudi na njega, pa nije kriv, za njega je svijetnja treba da je HDZ. Dobro, sad ovdje na Prgomet nije tema, ali evo, shvatit ćemo pitanje koja je razlika između Pa ja ne znam. Glasnovića Prgometa. Dakle, on Pa je na ja ne znam, trećem mjestu. ja ne bih sebe uspoređivao s nikim. Ali ja sam djelovao po savjesti. Ja sam čekao ja nisam do 22:30. No po pitanju gospodina. Ako sam ja htio gore uhljebiti, ja sam mogao doći s 4. mjesta jako lago. Ali nekad je bolje izabrati teži put. Ja ne bih sebi bio dostojan i ljudima s kim sam se ja borio i ljude koje znam da sam ja prihvatio takvu ponudu. Dobro, ajmo ovih dana još jedna zanimljiva tema oko sređivanja popisa birača. Tehnički ministar unutarnjih poslova započeo je akciju provjeravanja svih prijavljenih u tim nekim, nazovimo to tako, kritičnim zonama. Dole tamo i oko Metkovića i gore oko Vukovara. Pa se tu sada, što se tiče Vukovara, pojavljuje situacija, kako je gospodin Orepić rekao, da bi nakon što se dobe konačni rezultati vrlo lako moglo dogoditi da Srba u Vukovaru će biti manje od 30%, što bi onda značilo da ne bi imali pravo na dvojezične natpise. To je izazvalo cijeli niz reakcija i bivšeg ministra uprave, gospodina Bauka, predstavnika Srpske demokratske stranke u Hrvatskoj, dakle gospodina Pupovca. Čak su i u Srbiji reagirali, smatraju to nekakvim nastavkom pogroma ili koje čega. Ali zapravo, kako, evo, govori se po nekim procjenama Hrvata u toj dijaspori ima oko 4 milijuna, a oni su dobili 3 zastupnika, a Srba u Hrvatskoj, ne znam koliko ima, 200, možda nešto više tisuća, također 3 zastupnika imaju. Kako se uopće može govoriti o nekakvom lošem odnosu prema srpskoj nacionalnoj manjini u Hrvatskoj? Pogledajte, tako je. Vi nemate srpski narod u Hrvatskoj. Imate hrvatsku naciju i unutar toga srpsku manjinu. Ali ja bih pitao zadnje gospodina, ovo zadnje pitanje. To su retorička pitanja. Ko je kriv zašto imamo 3 zastupnika? Za najmanje 7,2 milijuna Hrvata. Najmanje 7,2. Nas nema 4 milijuna nešto, ima 3 do 4 milijuna vani. Ko je kriv da ti ljudi nemaju dopisno glasovanje? Ko je kriv da po Ustavu 10% pripada Hrvatskoj? To je bez pola milijuna, više od pola milijuna Hrvata u Bosni i Hercegovini. Ko je kriv da ti ljudi koji vraćaju, koji daju i danas doprinos, koji milijarde eura dolazi ovdje, recimo, reći da postotak BDP-a koji danas ulažu ovdje u državu Hrvatsku, da se ne mogu vratiti, da im treba 3 godine za državljanstvo. I neko on mene pita šta je razlika između gospodina Prgometa i mene. Ja ne prihvaćam takvo stanje, ali neko je kriv za takvo stanje i neko mora platiti za to. Neko za to mora odgovarati za to. Za tu naknadu državu koju mi danas imamo. Ali to je poziv svima da se aktivno uključe ono čemu sam ja govorio. To je izgradnju pravnog sustava, ukidanje te birokracije socijalističke. Funkcionalni pravni sustav znači da ne može sudac jedan rješavati 20 predmeta u godinu dana, jedan, a drugi 50, 60, a neki 0 da imaju istu plaću. To ne postoji vani. Mi tražimo retroaktivne zakone koji će kažnjavati profiterstvo, ratno profiterstvo, koji će objaviti u stvari sav kriminal. Nakon 20 godina nakon napuštanja u politici, koje god razini, lokalnoj, državnoj politici, da se može vas ganjati 20 godina nakon napuštanja vašeg položaja, da se može zakoni retroaktivni, da se vaš fata za taj poslovni kriminal. I to je rak rana hrvatskog društva. Noćni sudovi. Ja da sam na vlasti, ustrojio bi pravosuđe, administraciju, ljude dobro platio, napravio bi pokretne sudove koji bi išli od općine do općine i rješavali probleme. Jer ljudima je dosta te hajdučije. Ali isto vrijeme, ako nisu dio rješenja, onda su dio problema. To ne može napraviti Glasnović
ni 10 ljudi na njegovoj listi. Ali bez snažne Hrvatske nema opstanka Hrvata u Bosni i Hercegovini i obratno. Bez uključivanja Hrvata izvan domovine u ekonomski i društveni razvoj. Pa koliko ljudi vani, vi ste opet retoričko pitanje, koliko imate ljudi vani koji imaju poduzeća na svjetskoj burzi, recimo dionice, gdje su Hrvati vlasnici. Koliko njih se je vratilo da investiraju u Hrvatsku državu? I koliko će investirati ovakav javašluk? Da, kako investirati u Hrvatsku? Malo čas ste komentirali, dakle, to nasljeđe komunističke Jugoslavije sa svim tim negativnim elementima. A evo, grafiti na zidu muzeja Sisačkoj nadbiskupi, crvena petokraka, smrt fašizmu, sloboda narodu, Antifa Sisak, Radnička fronta i tako dalje. Dakle, evo, grafiti su tu kao da se radi o nekakvom vremenu ilegalaca u razdoblju Drugog svjetskog rata. Da, i vi se sad pravite novinari, ovi mainstream medije, da je prošlost prošla, da je dosta toga. Ali to je ta mentalna baština. Pa pogledajte grafite po Zagrebu. Nijedan grad nije tako unakažen tim grafitima. A to rade ovi nasljednici ovih. To su sinovi i kćeri boljševičkog sotonizma. Jer sve taj Tito Jugend i te crvene mladinačke organizacije, to sve ima svoje korijene u Sovjetskom savezu. To boljševičkom sotonizmu. Imate, na primjer, što je rekao Lenin. Kaže, najbolji revolucionar, onaj koji pokreće revoluciju, je mladić bez morala. To danas vidite. I dok se toga ne riješimo, bit ćemo tamo gdje smo. Bit ćemo ko čamac u jezeru s jednim veslom. Ovako ćemo kružiti. Da, Tito Jugend velite. Da. No dobro, imamo na telefonu gledatelje. Halo, čujemo li se? Dobar večer. Dobro večer, izvolite. Dobar večer vama. Pa gledajte, ja bih samo rekao da na bazi iskustva, da zapravo Hrvati baš i nisu bili sretne ruke vezano uz dijasporu. Naravno, tu postoji izuzeci, kao što je gospodin general, pa Šušak, a ja se osobno bojim prstena. Oni su jedna čudna organizacija koja je zapravo zatvorena u sebe i radi za svoje interese. Prstena? Nisam razumio kakvu organizaciju se bojite. Prstena. Prstena? Nisam ja o prstenu govorio. Aha. E pa, čujte, to destabilizirava Hrvatsku u biti. Da. Dobro. Tako ne, to je u kontekstu onog što vi govorite. Dobro, hvala, samo to. Dobro, hvala na javljanju. Evo, ćemo još jednog gledatelja pustiti. Halo, može, samo čujemo li se? Da. Dobro večer. Dobro večer, izvolite. Poštovanje, gospodine generale. Poštovanje vama. Lijepi pozdrav. Vama. Da, slažem se s vama u većini stvari. Naravno da ovdje postoji puno tih struja i u HDZ-u i ako drugim strankama. Nažalost, ostali ste samac. Ja se nadam da će Hrvati Bosne i Hercegovine prepoznati u vama zaista jednog istinskog borca za pripadnike Hrvatskog vijeća obrane, u prvom redu misli. Da, postoji jedna struja na čelu s Andrijom Mikovićem, ta komunistička struja u HDZ-u, koja vas ne želi tu. Ali vas molim, nemojte odustati zbog nas pripadnika HVO-a. Može? Dobro, vidite kako, ja nikad hvala lijepo na vašem javljanju. Evo, hoćete... Ja nikad nisam, ja govorim istu stvar 20 godina. I prvo pitanje prsten. Ja sam govorio o ljudima izvan domovine. Mogu po poduzećima. Imate Sunkist, koja je najveća tvornica za konzerviranje prehrambenih artikla. Imate drugi ljudi koji su vani, plastika i tako dalje, koji su zaradili svoj novac vani, ali krvavo zaradili svoj novac, koji bi investirali ovdje, ali njima je nemoguće. Možda gospodin misli na Tihomira Oreškovića? Pa Prsten, što ja znam, Prsten je organizacija koji Hrvata iz Posavine. A moja baka iz Posavine, tamo gore. I također sa mamine strane. A to što ja znam, ti ljudi zapošljavaju, oni su, a pošto je prognano 220.000 Hrvata iz Posavine, ovo mi je također domovina. Gdje će ići? Tu su ostali, tu ljudi zapošljavaju. Ja mislim da oni 10.000 ljudi zapošljavaju i to je doprinos hrvatskoj ekonomiji, da. Drugi gledatelj kaže, sami ste. Jeste li sami? Pa ne vjerujem u to, ne. To je percepcija, ima puno ljudi. Samo treba konsolidirati redove, treba orkestra staviti da sviraju iste note, treba dirigenta i tako dalje. Treba jedan kohezivni plan i program, radne zadaće podijeliti, idemo dalje. Nedavno ste bila ona
proslava takozvanog ustanka u Srbu ili što je već to bilo. Bili ste tamo. Dogodila se jedna čudna situacija da su organizatori te proslave doveli djecu iz Vukovarske županije i koji su pjevali, evo sad ću vam recitirati, odnosno prepričati tekst. Dakle, djeca su pjevala sljedeće. Ako te netko pita za partiju i Tita, ti mu reci da smo mi budući Titovi borci, moj će tata da pronađe još bolji top sa kojim će da udara po neprijatelju, moj će tata sjekiricom da udara po krvnikovoj glavi. Evo to sam našao, dakle, mediji su tako prenijeli. To onako, ovo zvuči ko iz nekog horror filma, znate, one neke pjesmice iz hollywoodske horror produkcije, Stephen King ili tako nešto, ali isto tako podsjeća na ono, znate, vrijeme Titovih pionira i ono korištenje djece, počevši od onog pomalo okultnog rituala davanja zakletve. Zamislite dijete od 6-7 godina daje zaklinje se, kunem se, zaklinje se Titu. Zamislite da se danas djeca zaklinju Tihomiru Oreškoviću ili ne znam kome, da će ga šta vjerno služiti, a isto tako da pjevaju ovakve neke pjesme, prizivlju opet te neke stare priče partizana. Dakle, oni cijelo vrijeme govore nećemo u povijest, nećemo ustašama partizanima, ali evo tu Titu spominju. Tito je, ako se ne varam, partizan još uvijek. I onda tu nekakva sjekirica po glavi, krvnik. O čemu se tu radi? Šta je to? Kako je to ludilo? Pa da, to je ta geneza i srž njihove te ideologije, ubojite ideologije, ta plemenita mržnja. A to se vraćamo natrag druga Staljina, na primjer, tamo 30. godina prošlog stoljeća u Holodomoru. To je glad inženjira na glad, nacionalizacija gdje je umrlo od Staljinovog terora do 4,5 milijuna samo Ukrajinaca. Gdje je kanibalizam bila svakodnevna pojava po selima. Imate kip jednom Pavlek Morozovu, jednom dječaku ukrajinskom, koji je otkucao svoje obitelji seljake da su hranu sakrivali. Oni su ga ubili. I to oni su učili ta ista doktrina gdje su ti dječaci pjevali da treba udarati ljude sjekirom po glavu, djevojke. Učili su da je obitelj neprirodna tvorevina. Čuli ste puno puta, daj dijete materinu, to je daj partiji. I puno je dalo dijete partiji. I gledajte šta imamo danas. Vi ste imali, zašto je teško napraviti promjene ovdje? Imali ste 81. godine, predzadnji popis stanovništva, 45.000 ili više Hrvata u Hrvatskoj ljudi koji su izjašnjavali kao Jugoslaveni. 200. Gdje su otišli? Pa gledajte i danas, u političkoj areni. Mijenjali su 5 stranaka, mijenjali su prezime i imaju 5-6 milijuna eura ili 2-3 tamo u Liechtensteinu, u Raiffeisen banci, Hypo banki i tako dalje. Da. Imamo na telefonskoj liniji gledatelja. Čujemo li se? Halo? Halo, dobar večer. Dobro večer vama. Pozdrav generalu Glasnoviću i vama, gospodine Juriću. Ivan Maslać je kod telefona, da se ja predstavim. Pozdrav vama. Vi se čudite što se događa u Hrvatskoj. Pa Kukuriku vlast je prvu stvar što je uradila kad je došla na vlast, ukinula ministarstvo obitelji. Znači, obitelj ih ne zanima. Njih zanima nekakva čudna obitelj i tako dalje. Ovo za djecu u Srbu. Svi znamo što se u Srbu dogodilo. Ono je bilo ubijanje Hrvata i likvidacija ljudi u Gvozdu i tako dalje. Ti što su doveli djecu po svim europskim zakonima i u svakoj normalnoj državi bi bili procesuirani zbog iskorištavanja djece za govor mržnje. Jer što će očekivati sutra ili za 10-20 godina kad oni djecu od 6-7 godina uče mržnje? I još samo jedna. Svi mi mislimo kako oni vole Severinu. Pogledajte što se dogodilo na zadnjem koncertu Severine u Srbiji. U šajkačama su došli i rekli da šta ova Hrvatica peva ovdje. Ona ovdje ne pripada. Da. Za njih boli neka stvar što je ona srpska nevesta. Dobro, Ivane, hvala vam lijepo na vašem komentaru, možemo reći. Imamo li još nekoga na telefonu? Halo? Ima. Dobro večer, izvolite. Molim vas, da mi pozdrav obodvojici i ako možete prokomentirati obodvojica. Neki dan su pitali Bandića kad je general Glasović spomenuo Tito Junge
i pitali su ga da li je on, kako je rekao Plenković, da bi gradska vlast trebala promijeniti ime neću mu ni govoriti kako mu je ime. On se opet izvlači i govori to će narod odlučiti. Ne znam šta mu to znači. Da li narod ako i odluči za nekoga, ako sam ja nekom napravio nešto loše i narod rekne da nisam, znači mene ne bi trebalo ništa napraviti. Da. Molim vas. Dobro, u redu, hvala na našem javljanju. Evo, hoćete onaj komentar prethodni? Pa evo prvo pitanje, ta plemenita mržnja, to je taj fosilizirani mentalni sklop, čega smo još nismo oslobodili. Ti okova mentalnih, ljudi imaju kutiju na glavi tog boljševičkog sotonizma. I to je primijetio gospodin da je njima, što sam rekao, da je obitelj umjetna tvorevina. To je napad na obitelj. A još što je još gore, da smo mi poprimili te ne hrvatske, nevladine udruge, koje dobivaju milijone kuna državnog proračuna dobivaju. Oni su poprimili najgore, recimo, sa zapada, a ne najbolje. Mi imamo, danas u Hrvatskoj očekivamo europske plaće, najvišoj razini, a isto vrijeme očekivamo jednu ugodnu lijenost na radnom mjestu. Te dvije stvari nisu spojive. Ali ove nevlade, kao dokumenta, Centar za mirovne studije, GONG i tako, oni nama nameću vrijednosti koje nisu naše vrijednosti. A to promovira neko drugi. Nećemo sad ulaziti u tu genezu toga, a to je prvenstveno moralni relativizam, komunizam u svim formama, to je također Frankfurtska škola sociologije i druge stvari. Kad gledamo moderna umjetnost ima hijerarhiju. Pogledajte umjetnost u Hrvatskoj, gdje imate neko dođe onanira u Muzeu suvremene umjetnosti, dva čovjeka sjede onaniraju. Zato se plaća, a čovjek ne može stipendiju platiti svojoj kćeri branitelju u Bosanskoj Posavini. Zašto je? U stvari ne može dobiti stipendiju, jer dobiva odgovor iz ureda za Hrvate izvan domovine, da je kćer ne može dokazati da je Hrvatica. Da. Hoćete drugog gledatelja komentirati? Plenković je bio najavio da bi zapravo pitanje Trga maršala Tita trebala rješavati lokalna vlast, a evo kaže da je gradonačelnik rekao da bi to građani trebali odlučiti. Pa ne znam za gospodina Bandića. On je sjedio u zatvoru tamo, jedna baba mu je tepala, druže, ti si isto krao, ali si nama isto nešto malo dao. To je prije bila jedna od ovih mantra u bivšoj Jugi, jer se kralo sve od toalet papira do generatora. Neki su maznali, znam čovjek koji je radio na radioteleviziji Zagreb, u 3 ujutro su maznali klavir. Ali naravno, plebiscit je najčistija forma demokracije, plebiscit. Da. Ali to su isto, oprostite, kad se u Saboru raspravljalo, i taj plebiscit isto neće biti jasan. Ako dopustimo to u Ustavnom sudu, da se makne trg krvavog bravara, ajde vidimo šta će biti. Ako to ne napravimo, onda to je moralni zločin. Da, mislim da je to jedna od tema koju, eto, malo sam putovao, razgovarao sa Hrvatima koji žive u toj takozvanoj dijaspori i mnogi od njih su zapravo osjetljivi upravo na ove teme. Ali evo, što će biti neki vaši ciljevi ukoliko vi i ljudi sa vaše liste uđu? U kom pravcu ćete vi svoje aktivnosti u Saboru usmjeravati? Pa ja sam već spomenuo neke glavne stožerne točke. Prvo je izgrađenje funkcionalne države. Nerazumljivo je da mi imamo u sud, opet govorimo o tom aparatu državnom, socijalističkom, to je danas Kruslavija, da se razumijemo. To sam spomenuo prije, taj termin. Imamo ljudi vani. Ja sam spomenuo komparativno pravo. Pa zašto prepisati ono što najbolje funkcionira? Ali možete biti malo konkretniji, dakle, izgradnje pravne države. Kako to izvesti? Pa gledajte, vi ne možete s ovakvim kadrovima ići naprijed, koji su kompromitirani, koji nisu stručni prvenstveno. Gledajte, zašto imamo 800.000 neriješenih predmeta na nas? Ja sam radio 10 godina u pravosudnoj policiji. Vi možete angažirati sudske službenike da brzo i efikasno rješavaju sve nekriminalne prekršaje. Sudovi tamo rade 24 sata na dan. Vi ako niste platili alimentaciju, neko vas pokupi, odvede u zatvor i kaže gospodin Smith, $3.000 i 3 mjeseca pritvora. A to je dugoročni proces. A prije sam spomenuo
treba stvoriti okvir za investicije ljudi da će doći ovdje, da će hoće investirati ovdje. Ali niko neće doći ovdje ako vide da je sustav korumpiran, neefikasan i da vam treba 10 godina da riješite imovinsko-pravne probleme. To je nezamislivo. Ja mislim, vani bi nekoga zatvorili u ludnicu kad bi neko spomenuo bespravnu gradnju. Da. Još jedna tema koju će se vjerojatno dosta govoriti u kampanji, to je tema branitelji. Međutim, zašto su branitelji uopće kao jedna posebna skupina politička tema? Da, ali sam spomenuo prvenstveno šta treba. Treba staviti konja ispred kola, a ne obratno. Dok se ova prva točka ne riješi, nećemo ništa napraviti. Po pitanju branitelja. Pa gledaj, ubilo se u Bosni i Hercegovini cijela brigada, više od 2000 ljudi izvršilo samoubojstvo. To je također stožerna točka ovog programa, našeg programa, izjednačavanje prava HVO-a i Hrvatske vojske. Također u Hrvatskoj se zna da je izvršilo samoubojstvo više od 2000 ljudi. 2870 do prije, ali to je stari podatak. To je puna brigada. Ljudi umiru prosjekom od 53 godine. A mislim, 40 nešto tisuća branitelja je već umrlo, a više od pola njih su, ja mislim, bili između 53 i 60. Mlade umiru ti ljudi. Ali to je također... Zašto se branitelji ubijaju? Što mislite? Pa, ovako. Oni su se borili za modernu, efikasnu državu, a ne za ovu kaljužu što imamo danas. To nije očajavanje, to je poziv na akciju. Mi moramo biti proaktivni. Ali ja se pitam ovo. Evo, ko u Hrvatskoj je odgovoran, ko predstavlja nas pred Međunarodnom udrugom veterana dragovoljaca? Ja to ne znam. Imate programe vani, recimo, imate ljudi koji su još u Hrvatskoj vojsci nose uniformi, naši ovi istoborci koji su s nama bili u Domovinskom ratu, koji izlaze i uopće nema taj program asimilacije u civilno društvo. Oni također od sebi oduzimaju živote. Na samom svom kraju, jel pratite uspjehe naših sportaša na olimpijadi? Evo danas ovo što Sanda Perković svakako, ali to je, kako bih rekao, dio njene klase, ali mladi Filip Hrgović 3 puta rušio ovoga Kubanca. Suci su čak nakon 2 rušenja bodovno to dali prednost Kubancu i na kraju ga onda morao dotući do kraja. Mislim, spominjem, Filip Hrgović je iz mog kvarta tamo kod Leonarda Pjetraja, znam ga još dok je bio klinac, zaista mi je jako drago što evo, približio se. Dakle, zapravo ušao već među medalje, a sad je pitanje hoće li do one najsjajnije. Pogledajte, to je tipičan primjer šta se može napraviti. Kad imate viziju, volju i kad imate ovaj čisti strateški plan šta napraviti sa svojim životom. Mi ne trebamo, hvala Bogu da su nama primjeri i da su mladima primjer. Ja volim sve sportove, ja moram čestitati ovome. Moram se malo pohvaliti da sam rekao nekome, kad sam gledao boks, da će ga maznuti desnim direktom. Ja sam isto malo boksao. Pa tome svaka čast Hrgoviću. Meni je žao za Sepa, ali svi naši sportaši kapa dole i sve sreće i Božji blagoslov. Također mogu vama poželjeti u svemu onome što će vas čekati u naredna 4 tjedna. Mi smo na kraju našeg razgovora. Hvala vam lijepo na gostovanju. Hvala vama puno i braniteljima svima gdje god bili. Poštovani gledatelji, to bi bilo sve za večeras. Ostanite uz program naše televizije. Gledajte nas na Facebook stranici Markov trg. I za kraj, evo nešto pozitivno. Dakle, ovi lijepi rezultati naših sportaša do sada, a najavljeno je čini se da nam se smiješi još nekoliko medalja, sasvim sigurno pokazuju da je stasao jedan vitalan naraštaj, a kada su vitalni naraštaji na sceni, onda se događaju i pozitivne promjene u društvu. Vidimo se ponovno za tjedan dana. Doviđenja.